Dobar dan, učenici petih razreda. Dobrodošli na video lekciju iz predmeta informatike u petom razredu. Ovo je drugi dio video lekcije u kojem ćete učiti crtati u programu Bojanje 3D. Ja sam učiteljica Kristina. Odgojno-obrazovni ishodi koje ćete ovom lekcijom ostvariti jednaki su onima koje ste ostvarivali i tijekom prošle video lekcije kroz koju vas je vodio učitelj Ivan. Kao što i očekivanja među predmetnih tema, te povezanost s ishodima drugih predmeta, u ovom slučaju to su ishodi likovne kulture. Vi ćete danas koristiti program Bojanje 3D za crtanje 3D oblika. Spremit ćete svoj crtež i koristiti ponuđene online alate. Na početku ćemo ponoviti što je to zapravo bojanje 3D. Već ste na prošlom satu naučili da je to program za crtanje, bojanje i uređivanje crteža i slika. Uz osnovne alate za crtanje nudi i 2D i 3D oblike te naljepnice, a može se dodavati tekst i različiti efekti. Ovako izgleda ikona bojanja 3D, a ovako izgleda program kad se pokrene. Ovo su osnovni dijelovi programa koje ste naučili tijekom prošlog sata. Ono što ćemo mi raditi danas je 3D oblici i 3D biblioteka. To je ono što ovaj program čini trodimenzionalnim. Dakle, što je 3D u bojanju 3D? U prvom redu to su 3D oblici koje nakon što ih nacrtate na području za crtanje, postoje određene naredbe kojima vi njih možete mijenjati. Dakle, možete ih rotirati oko osi Z, zrcaliti na osi X, okretati na osi Y i klizati naprijed natrag po Z osi. Što ćemo vidjeti kad budemo crtali crtež. Također, postoje i različiti gotovi 3D oblici koji se nalaze u 3D biblioteci, a koje ćemo također umetati u naš crtež. Tijekom prošle lekcije učitelj je na početku pokazao sličnu ovakvu sliku koja se može napraviti korištenjem 3D oblika i 3D biblioteke, pa ćemo mi to pokušati sada zajedno napraviti. Prvo ćemo si pripremiti područje za crtanje tako da uzmemo iz kistova sprej, te ćemo podijeliti ovo naše područje za crtanje na dio koji će nam predstavljati more i dio koji će predstavljati nebo, kao što to vidimo na ovoj slici. Dakle, uzet ćemo prvo tamno-plavu boju i napraviti more. Te ćemo donji dio slike obojati tamno-plavom bojem. Također sa ovim sprejom, malo smo ga podebljali da nam bude rad brže gotov. A za gornji dio slike uzet ćemo svjetliju boju. Sada kada smo pripremili područje za crtanje, idemo nacrtati oblak. Zato ćemo koristiti 3D oblike. Dakle, odaberemo 3D oblici i ovu naredbu, te ćemo pokušati nacrtati oblak prostoručno. Ono što smo sad pogriješili je što ga nismo prethodno obojali u bijelu boju. Dakle, možemo poništiti tu radnju pa napraviti ponovo. Dakle, uzeti bijelu boju, vide oblike, bijelu boju i nacrtati još jedan oblak. Evo ovako. Nakon što se oblak nacrtao, sad idemo isprobati ove naredbe koje omogućavaju rotaciju, primjerice oko Z osi. Znači, što to znači rotirati oblak oko Z osi za 360 stupnjeva ili rotacija oko osi X, dakle zrcaljenje na osi X. Tu zapravo sad vidite da vaš oblak ima i tu treću dimenziju.
Nakon toga okret na osi y, znači kako ga možemo ovako okretati. I na osi z. Znači možete ga maknuti iza slike. Idemo nacrtati još jedan oblak, s obzirom da je na ovoj sličici također bilo dva oblaka. Dakle, još jednom 3D oblici, bijela boja i nacrtamo još jedan oblačić. Evo, sad sam već sigurna da ide puno brže. Idemo vidjeti što dalje. Ovdje imamo sunce. Idemo ga pronaći. To se sunce nalazi u 3D biblioteci. Dakle, odabrat ćemo naredbu 3D biblioteka i ovdje upisati sun. Te pokušati pronaći ovakvo sunce kakvo je odabrao učitelj. Evo, kliknemo na odabrano sunce, po želji ga smanjimo i premjestimo na željeno mjesto. Dok je sunce označeno, također možemo raditi sve one malo prije spomenute radnje. Tu vidimo da u moru plivaju raznobojne ribice, pa idemo nacrtati i njih. Ovo je, pretpostavljam, neki kamen u moru. Pronaći ćemo ih u 3D oblicima. Evo, ovdje se malo spustimo. Evo, ovdje su nam ribice, ovdje inače imamo još neke životinje kao i ljude. To su takozvani 3D modeli. Odaberemo ribicu, odaberemo željenu boju i nacrtamo je na željenom mjestu. Također, sve one radnje dostupne su i ovdje, kao i mogućnost povećavanja ili smanjivanja ili premještanja modela na neko drugo mjesto. Također ga možemo rotirati ili obrnuti. Idemo nacrtati još nekoliko ribica na isti način, samo u različitim bojama. Dakle, 3D oblici, 3D modeli, ribica, boja i crtanje te razmještanje po crtežu. Napravite i sami još nekoliko takvih modela. Idemo sad pronaći ovaj brod. Njega ćemo pokušati pronaći u 3D biblioteci. Napisat ćemo ship pa ćemo vidjeti da li nam se nudi baš takav brod. Evo ga, to je ovaj. Odaberemo ga, pričekamo da se učita, malo ga smanjimo, a nakon toga zakrenemo onako kako nam odgovara. Još ćemo ga malo smanjiti i staviti u moru. Naravno da vi ovdje možete isprobati i ostale mogućnosti koje vam se nude. Odrediti u kojem će smjeru ploviti brod i ostalo. Ostalo nam je još ovaj kamen i ova ptica. U 3D biblioteci upisat ćemo bird, ptica, i pokušati pronaći ovakvu ptičicu kakva je bila na slici. Naravno da vi možete uzeti i neku drugu ptičicu morsku koja vam odgovara. Kad se ona učita, malo ćemo je smanjiti i naravno opet je zakrenuti onako kako nam odgovara. Evo, onaj kamenčić možemo nacrtati u 3D oblicima. Evo, uzmemo ovaj 3D objekt. Znači ovdje imate različite moguće 3D objekte. Možemo uzeti 3D objekt kugla i ovako ga nacrtati. Opet ga možete pomicati i rotirati kako god želite. Svoj rad naravno spremite na jednak način kao što ste to naučili na prošlom satu. Dakle, izbornik, spremi. Spremate kao sliku ukoliko više ne mislite raditi na tom crtežu, a kao projekt ukoliko ćete i kasnije na tome raditi.
Važno je odabrati mjesto gdje ćete spremiti, upisati ime datoteke, ja sam upisala More 1, i spremiti svoj rad. Naša druga današnja aktivnost bit će malo igranja. Pokazat ću vam jednu igru, online igru, koja ima veze sa crtanjem. Tu nije bitno crtati lijepo i precizno, nego crtati brzo. Dakle, brzo promisliti što se od vas traži da nacrtate i nakon toga pokušati to i nacrtati. S obzirom da je igra na engleskom jeziku, pokazat ćemo i kako možete koristiti Google prevoditelj. Igru ćete pronaći na ovoj adresi, a istovremeno si otvorite i Google prevoditelj. Krenimo. Dakle, kad smo upisali tražene adrese i otvorili i igru i Google prevoditelj, možemo krenuti. Kad ste spremni, kliknete na gumbić Let's Draw i tada, kao što vidite, morat ćete nacrtati 6 crteža. Za svaki crtež imate 20 sekundi, s time da prvo možete proučiti što to morate nacrtati. Dakle, kaže, nacrtaj map. Ukoliko ne znate što je map, imate otvoren Google prevoditelj. Upišete riječ ovdje i dobivate prijevod, dakle karta. Trebate nacrtati kartu, zemljopisnu kartu. Kad ste promislili kako ćete je nacrtati, kliknete gumbić Garet i od tog trenutka počinje vam teći vaših 20 sekundi. Za to vrijeme kako vi budete crtali, program će vam govoriti što on misli da vi crtate. Idemo vidjeti. Ali prvo promislite kako ćete nacrtati kartu. It's map. Evo, pogodio je. Rakun. Znači, to je rakun. Kako ćemo nacrtati rakuna? Ne znam, ali idemo probati. Bravo, učiteljice. Coffee cup. Dakle, šalica za kavu. Idemo probati. Draw mountain, dakle planina. Draw carrot, je li to mrkva? Nadam se da je. Draw mouth. Ali bi to bila usta, jel da? Kad ste završili sa svih 6 crteža, evo, ja sam uspjela, a da je računalo prepoznalo svih 6 crteža koje sam ja nacrtala, možete pogledati kako su pojedine te crteže nacrtali drugi ljudi. Evo, primjerice, birate planinu. Ovdje vidite što je prvo računalo mislilo da ste vi crtali, a ovdje možete vidjeti kako su to napravili drugi. Pa onda vidite da i ne crtate tako loše. I tako naravno možete provjeriti za svaki svoj crtež. A isto tako, igrati ponovo. Nadam se da će vam se svidjeti odigrati ovu igricu koji puta sa ukućanima ili možda u nekakvoj pauzi od učenja. Za domaću zadaću pokušajte u programu Bojanje 3D nacrtati trodimenzionalni prikaz svoje sobe, kakva ona je ili kakvu biste željeli imati. Spremite rad pod imenom soba ili napravite isto to, ali ne za sobu, nego za prikaz nekakve učionice budućnosti. Taj rad spremite pod imenom učionica. Svoj rad objavite na digitalnom panou, pokazat ću kako i gdje. Ovo je primjer kako može izgledati vaša domaća zadaća.
A ukoliko radite sobu, a sada ću vrlo kratko i pokazati što morate koristiti. Dakle, u 3D biblioteci napisat ćete namještaj na engleskom, furniture, pritisnemo Enter, da nam se pokaže što sve ima vezano za namještaj. I tu imamo mogućnosti odabrati Design a room. Odaberemo. I namjestimo veličinu. Kad ste namjestili preko cijelog papira, možete potražiti ostale elemente za svoju sobu. Dakle, na primjer, krevet, lampa, stolac, radni stol. Koristite naredbe koje smo pokazali kako biste smjestili svoj radni stol na mjesto koje želite. Tako dodajte još i stolac, možete dodati sliku na zid, nešto na njoj napisati, naredbom tekst, koristiti naljepnice i sve ono što ste do sad naučili. Svoj rad podijelit ćete na ovoj ploči. Adresa je sljedeća. Ploča je za sad prazna. Kako ćete dodati svoj rad na ploču? Dakle, odaberemo ovaj plusić ovdje. Upišete svoje ime. Možete upisati i grad odakle dolazite ili gdje je vaša škola. A nakon toga ubacite crtež koji ste prethodno nacrtali i spremili. Dakle, soba ili učionica. Naredba Upload. Odaberete datoteku. Pričekate. I evo je, vaš rad je ovdje. Pogledajte tuđe radove, ocijenite ih, prokomentirajte, pohvalite i dajte prijedlog za poboljšanje na način da ovdje odaberete 1 do 5 zvjezdica, a u komentaru možete napisati što vam se svidjelo na nečijoj slici ili kako se slika može poboljšati. S obzirom da je i meni kao vašoj učiteljici važno znati kako ste se vi osjećali tijekom ove video lekcije i jeste li uspjeli sve napraviti, molim vas da upišete ovu adresu u svoj mrežni preglednik. Kada će vam se otvoriti ova stranica, gdje ćete moći napisati što vam se svidjelo, a što možda ne u ovoj video lekciji. Također, prije nego krenete pisati, pročitajte tuđa mišljenja, pa ako netko ima isto mišljenje kao i vi, ne morate pisati svoj komentar, nego se samo s tuđim komentarom složiti. Evo ovako. Dakle, ovdje ćete pogledati ideje, sad ih još uvijek nema. Ideja se dodaje ili mišljenje na način da kliknemo na ovaj gumbić Add Idea i upišemo što želimo. Na primjer, ime možete upisati, a i ne morate. Biramo Save. I ovdje se ničime ne prijavljujemo. No thanks. Kad to napravite, vaša se ideja, odnosno vaša ono što ste htjeli napisati, ovdje dodalo. Ako je netko već prije toga napisao nešto što ste i vi htjeli reći, ovdje možete glasati za taj prijedlog, a možete ga također i komentirati. Jako se veselim čitati vaše prijedloge i vidjeti što vam se svidjelo, a što ne. Do neke druge lekcije lijepo vas pozdravljam i želim vam da budete zdravi i sigurni. Doviđenja.